Hladno jutro krajem jeseni 2011. godine. Sjedeo sam i gledao vijesti o sukobu koji je izbio u Siriji. Govorilo se o nastavku arapskog proljeća, o padu korumpiranog režima, o brutalnim i umjerenim pobunjenicima. Dobio sam poziv koji je uzburkao sve. Bio je to moj rođak koji je baš tog jutra bio u lovu. Trebao sam mu hitno. Pozvao sam oca, upalili auto i otišli do pograničnog dijela mog grada i države. Dočekala me filmska scena. Opalo lišće, hladno zujanje vjetra i oči rođaka pune suza. Pomišljao sam na najgore. Sledila mi se krv. Išao sam za njim laganim, uplaševim korakom. Stigli smo. Šok. U zaleđeno srce mi je adrenalin pumpao vrelu krv, slušajući komande mozga i naređivao mi da ostanem smiren. 5 neuhranjenih, promrzlih, za uslove naše jeseni, slabo obučenih, uplašenih momaka. Pozvan sam da razgovaram sa njima jer sam jedini poznavao engleski jezik. Kada sam sa njihovih usana čuo plačljiv glas pun nade kako pita "Is this Serbia?" Zastao sam. Nisam mogao da vjerujem da je to prvo što me pitaju. Saznavši razlog kasnije. Već tada je susjedna Crna Gora uz veliki broj zemalja EU uvela zabrane za migrante i protjerivala ih prvom prilikom. Morali su da budu sigurni da se neće vratiti nazad u pakao iz kojeg su pobjegli. Je li ovo Srbija? Nakon mog potvrdnog odgovora uz blagi i stidljivi osmijeh na licu, govorili su o tome da ne podržavaju niti vlast niti opoziciju, da je cijel taj sukob isceniran, da su zbog toga morali da napuste svoj dom da bi izbjegli regrutaciju od bilo koje strane. Stigli su do Srbije, prema njihovim riječima mjestu gdje su dobrodošli i sigurni. Produbljivanjem migrantske krize vidjeli smo istinu tih tvrdnji, da došli su do jedine zemlje koja postupa prema njima kako pravi domaćin treba i mora da tretira svoje goste. Zamolili su nas da im pokažemo put do prve policijske stanice, gdje je kao potvrda njihove riječi u Srbiji bilo djelovanje naše policije. Tražili su da se prijave i zatraže azil. Kada smo im ponudili prijevoz, a prije toga obrok i nešto topliju odjeću, stavili su desnu ruku na svoje grudi i izrazili duboku zahvalnost. Osjećao sam se kao novi čovjek. Pomjerio se cijel kosmos samo zbog slobode. Tuga dolazi i odlazi, migrira u neke druge krajeve, ali riječi ostaju, urezane poput ožiljaka za kojim ne žalimo, već kojim se dičimo. Ne znamo koga možemo da dotaknemo i na koga možemo da utičemo, baš kao što su na mene uticala postupanja mojih zemljaka i naših gostiju migranata. Iako i sami nemamo mnogo, to što imamo dijelimo sa svijetom koji je željan boljeg života i slobode. Sloboda je njihov cilj. Ovo je Srbija. Tvoje, moje, njihovo utočište i mirna luka.